Pozdrav svima, ja sam Maja Kukolja i u novom tutorialu Škole stranih jezika Žiger pokazat ću vam kako koristiti neke od alata koje nam nudi Zoom platforma. U prošlom videu vidjeli smo kako odabrati i podesiti kameru, zvučnike i mikrofon. Ukoliko ih u nekom trenutku želite samo ugasiti, to možete učiniti klikom na ikonu za kameru u lijevom donjem kutu, ovdje gdje piše Stop video. Sada nastavnik i ostali polaznici u grupi ne vide vaš video. Ako video želite ponovno uključiti, kliknut ćete na isto mjesto Start video. Sada vas nastavnik i polaznici ponovno vide. Ista je procedura i s mikrofonom. U donjem lijevom kutu kliknut ćete Mute ukoliko želite ugasiti svoj mikrofon, a Unmute kada ga želite ponovno uključiti. Ukoliko vas nastavnik i dalje ne čuje, iako ste uključili mikrofon, vrlo vjerojatno morate promijeniti postavke ovdje i odabrati mikrofon koji želite koristiti. Jednako tako, ako vi ne čujete nastavnika i ostale polaznike u grupi, vrlo vjerojatno morate promijeniti postavke u zvučnicima i odabrati zvučnik koji želite koristiti. Nadalje, postoji nekoliko alata na Zoomu koji nam omogućuju da nastava bude interaktivna. Jedan od tih alata je Share Screen, odnosno dijeljenje ekrana. Nastavnici često koriste ovu opciju kako bi podijelili svoj ekran s polaznicima. Naravno, i polaznici mogu dijeliti svoj ekran s ostatkom grupe i nastavnikom, ali za to trebaju dozvolu nastavnika. Kada dijelite ekran, na slici koju svi vide možete raditi i neke promjene. To ćete učiniti ako kliknete na Annotate. Ovdje gore naći ćete opciju Annotate, označena je malom ikonom olovke. Kada kliknete ovdje, otvorit će vam se opcije pomoću kojih možete na sliku upisivati tekst, seliti taj tekst gdje želite, podcrtavati ga, stavljati u razne okvire i razne druge opcije. Uz to, nastavnik ima mogućnost omogućiti polaznicima da koriste miš. Dakle, da kliknu na ekran i upravljaju ekranom na isti način na koji to može i nastavnik. Naravno, za to trebaju dozvolu nastavnika. To je sve za danas. Uživajte na Zoomu i vidimo se uskoro. Lijepi pozdrav iz Škole Žiger.